πρωταγωνιστή. Δεν έβλεπε τον Nije, prvi skok ti se radi i padu vrat je na sajlu za kopčan, čim mi skoči varno, ja ću automatski mu fara padu. Prvi skok. Pobjede i stvaranja jedne mlade, pobjedičke vojske izrasle u Domovinskom ratu. U povodu obilježavanja 27. godišnjice formiranja Hrvatske vojske, srdačno vas pozdravljamo i želimo dobrodošlicu na Školsko-rekreacijski centar Jarun. Početak prigodnog programa kojeg je pripremila Hrvatska vojska obilježit će pripadnici topničko-raketne pukovnije Hrvatske kopnene vojske koji će iz 6 brskih topova kalibra 76 mm ispaliti 27 počasnih plotuna. Svaki plotun simbolizira jednu godinu u 27 godina povijesti Hrvatske vojske. Ispaljivanjem počasnih plotuna započinje zapovjednik počasne bitnice natporučnik Goran Vuković. A počasna bitnica dolazi iz sastava samohodne haubičke bojne 155 mm. Topničko raketno pukovnije Hrvatske kopnene vojske. Navedena postrojba naoružana je i samohodnim haubicama 155 mm, pancer haubica 2000, koje su u uporabu u Hrvatsku vojsku ušle 2017. godine. Spojao vatrenog oružja u 14. stoljeću, instaliranje počasne plotuna počelo se smatrati gestom najveće časti i prijateljstva. U 17. stoljeću u Velikoj Britaniji formalno je uvjetni plotoni ispaljivali uvijek u čast značajnih obljetnica i datuma. U Hrvatskoj vojsci počasni plotoni su prvi puta ispaljivani za dan državnosti 30. svibnja 1995. godine, a tada, kao i danas, počasni plotoni nas podsjećaju da su u temelje naše domovine ugrađeni životi mnogih hrvatskih sinova i kćeri. Neka je vječna hvala i slava onima koji su položili svoje živote na oltar domovine da bismo mi danas živjeli u slobodnoj, neovisnoj i na demokratskim temeljima izgrađenoj Republici Hrvatskoj. Cijenjeni uzvanici, u tijeku su i padobranski skokovi koje izvode pripadnici zapovjedništva specijalnih snaga iz helikoptera Mi-8 91. zrakoplovne baze Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Visini od 1200 metara iz helikoptera će iskočiti 5 padobranaca, pripadnika zapovjedništva specijalnih snaga. Padobranci nose zastave Republike Hrvatske, Ministarstva obrane, Glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, Hrvatske kopnene vojske i grada Zagreba. Oni koriste padobrane slobodnog načina otvaranja tipa Classic i MC5, koji su vrlo upravljivi te se njima može doskočiti na male površine. Gledajući iz boka, padobrani imaju oblik krila zrakoplova. Padobran MC5 koristi se kao sredstvo za školovanje novih padobranaca te za izvršavanje borbenih zadaća. Površina je 34 metra kvadratna. Dolet s visine 6000 metara je oko 15 km, a ukupna nosivost je oko 163 km. Sastavljeno je od glavnog i rezervnog padobrana te sustava veza ukupne težine 23 kg. Padobran je nevidljiv radarima, primarno se koristi noći te se s njim slijeće u vjetar. Brzina padobranca u slobodnom padu je od 200 do 250 km na sat, te ovisi o težini i položaju tijela, što je manja granica od 750 km. Danas je vrlo raširena i uporaba padobrana u druge svrhe. Rabi ga se u sportu,
gdje padobranci su štopanik zapovjedništva specijalnih snaga i donosi stijeg Republike Hrvatske koji će predati predsjednici i vrhovnoj zapovjednici Oružanih snaga Republike Hrvatske Kolindi Grabar Kitarović. Gospođo predsjednice i vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske, povodom 27. obljetnice formiranja Hrvatske vojske, predaje vam stijeg Republike Hrvatske. Stijeg predaje stožerni narednik Mario Primorac. Hvala. Ispred svečane bine dolazi poručnik regate Ante Jović, ovogodišnji pobjednik natjecanja Memorial bojnik Davor Jović, prvi za Hrvatsku, koji će iz ruku predsjednice i vrhovne zapovjednice Oružanih snaga Republike Hrvatske preuzeti državni stijeg. Podignite ovaj stijeg u čast pobjedničke Hrvatske vojske. A zato je gospođo predsjednice, vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske. Zastavnu skupinu kojom neka im je vječna hvala i slava.